Brzo svi, imate 3 sekunde da kliknete onaj crveni gumb subscribe na moj kanal i lajkujete ovaj video, inače će vas svještica uzeti za ruku i poletiti sa metlom u zrak i pustiti da vas da padnete. Idemo, 3, 2, 1. Česte ljudi, evo nas u novom videu i danas, kao što možete vidjeti po naslovu videa, upravo sada ću kupiti nešto za što ljudi misle da ne postoji. A to je vještica, prava vještica sa deep weba. U starim knjigama piše da su zapravo vještice stare babe koje imaju dugačak nos i neki šešir crni i najgore od svega imaju metlu sa kojom mogu letjeti po zraku i bacati napitke po ljudima. Što se mene tiče, to je to, ja sam spreman da naručim sa deep weba vješticu pravu, da meni je samo cilj da je snimim na nebu sa metlom i to je to, ne želim da mi ulazi u kuću da nešto ne znam ja, tako da to je to, čujemo se kasnije. U redu, pripremite se, došao sam na kompjuter kao što možete vidite. Nalazim se u anonimnom načinu, to jest načinu u kojem me hakeri i nitko ako uđem na deep web ne može pronaći i naći moju adresu. Zato što sad svi znate da želim kupiti vješticu sa deep weba, tako da. Ovak, link moram blurovat, moram cijelu stranicu blurovat, tako da. https. Ovako, moram sve blurovat, ne smijete vidjeti, tako da, to je to, idemo ovako kom. Samo malo. Oh fuck! Koliko zapravo stvari čudnih ima na deep webu, gledajte ovo, možete killer clowna, true face jester, znači clown sa dvije face, pogledajte ovo kako strašno izgleda. Swamp hag, šta je to ljudi, gledajte kolika vještica izgleda. Tek sam sad primijetio, ali witchy woman, vještica žena, witch woman, znači na engleskom žena, kao što možete vidite, pit demon, znači demon neki, žena demon, ali mi tražimo vješticu kao što možete vidite. Ljudi, šta još ima dole? Znači, dole ima još neke stvari, kao što možete vidite. Zombi walker! Hodajući zombi! Okej, okay, pa da, zombi hoda! Inficirani zombi! Gledajte ovo kako odvratno izgleda! Gledajte kako je debel, ima odvratne zube! Odvratne zube! Okej, okay, ovdje neka muha, ljudi! Gledajte ovo, je ovo bug? Evoluirana muha! Ljudi, okej, okay, lajkujte video do 10.000 lajkova ako želite da ovo tu prizivamo, ovu evoluiranu muhu. To jest da je kupimo, ne prizivamo, da je kupimo na deep webu i dosta je skupa. 2500 kuna. Što? 2500 kuna da dam za ovo. Ja idem da kupim vješticu kao što možete vidjeti, tako da to je to, idemo, klik. Ovo je preskupo ljudi, cijena ove vještice, pitate se koliko. Gledajte ovo ljudi, gledajte dole, piše 1047 kuna. Žutim slovima piše ti from 1047 kuna i 44 lipe. Ovo je preskupo! Konačno sam ljudi naručio vješticu, sada je samo vrijeme da ugasim kompjuter. To je to. Ovako ljudi, spreman sam. Postavit ću vani kamere da snimimo nekako. Da ona kako leti sa tom metlom, da imamo da li je to za prave, da li postoje. Isto kao Deda Mraz koji ima one, znate one, irva se i okolo kako leti na onom, ne znam ja šta je, ono već leti po zraku. Tako i vještica s pomoću metle može letiti, ne znam ja na koju foru. Tako ljudi, palim flashlight, idemo, ne znam da li da odmah idem vani. Da li, ako, šta mislite, da li je mogući scenariju da ta vještica kada siđe sa tom metlom, ako dođe uopće ovdje ispred moje kuće, zašto sam je platio sada upravo na deep webu ako ste vidjeli. Platio sam jako puno i ne znam da li će uopće doći u kuću, šta će se dešavati, tako da cilj mi je samo da je snimim. Tako da, idemo vani postaviti kameru što prije, šta mislite, a? Ovako, ja ne znam kuda stavim kameru, sa koje strane će ona se pojaviti, ovako. Vani je dosta mračno, tako da trebao bi upaliti ovdje negdje svjetlo. Okej, okay, možemo ovdje negdje upaliti svjetlo, samo malo ljudi. Znači ovdje ću negdje upaliti svjetlo da se lijepo vidim. Vani je mrak, ali gore u nebu. Ne znam da li će se vidjeti zašto je mrak i da li ona uopće može ići po mraku sa tom metlom. Ali da, a čim je primjena narudžba sa deep weba, čim sam je mogu kupiti na deep webu, za dosta novaca, zašto sam pukao toliko novaca na prokletu vješticu koju mislim da ni ne postoji, isto kao i vi. Definitivno je fake, ne postoji neka vještica koja može, neka osoba koja može letit, neka starica sa dugim nosom, koja može let po zraku, ne vjerujem u to definitivno. Ali eto, pokušat ću da snimim, da vidim da li postoji, tako da ovako, ovdje sa strane negdje ću stavit ću ovdje negdje kameru na pod, šta mislite, a? Da pokušam možda na prozor da stavimo, da gore pokušam nešto snimiti, u biti snaću se, tako da javljam se kasnije, idem sad po još kamera i onda kad postavim sve kamere javit ću vam se kasnije, tako da to je to, čujemo se kasnije. Evo me ljudi, konačno sam namjestio sve kamere, u ruci držim stolicu, sada ću sjest ovdje na kamenje i čekat da vidimo hoću li uživo ja sam vidjet tu vješticu kako leti po zraku, tako da idem ovdje staviti. Čekajte. To je to. Da li ste ljudi spremni? Nadam se da će kamera snimiti, valjda me čujete zašto sam dosta daleko od kamere, tako da samo gledajte u nebo. Moram pažljivo gledati u nebo. Ovako, van je mrak kao što možete vidjeti i dosta je mračno i ne vidi se ništa po
po zraku, ali valjda ćemo uspjeti s njim vješticu. Ljudi, vani postaje previše hladno, meni se nikako ne da čekat, dosta sam dugo čekao, nekih sat vremena skoro, cijelo vrijeme sjedim na ovoj stolci, vani je prehladno, mislim da ću odustati od ovog videa, ali eto, ajde, sjest ću još malo. O, zvoni zvono crkve. Ovako, ja sam čuo po mitu, po legendi, kad se to desi da se pojavljuju vještice. Okej, idem odmah sjest na stolicu, ljudi. Oh, fuck, okej. Ipak ću čekat još malo, ljudi. Srzaš! Ne, jeste upravo vidjeli to! Jeste... Samo je proletlo, ljudi, kod onog svjetla, kod one kuće. Vidjelo se gore, onako iznad. Šta se upravo desilo? Ljudi, jeste čuli zvuk od vještice iz daljine, onako kak se smije ko baba neka? Ljudi, moram unest stolicu. U kuću. Ljudi, šta se dešava? Da li je tu bila prava vještica? Sad ću ući u kuću. I se, vani kamere snimaju, postavio sam vani kamere. Da li će ući u moju ogradu? Zašto sam je kupio sad i beba? Vještice, ako si tu, molim te, nemoj me napasti ili nešto. Okej, ljudi, ja idem odnest ovu stolicu u kuću. Okej, samo donesem što prije stolicu. Bajde će kamere snimit vješticu ako se pojavi. Okej, to je to. To je to, ljudi. Tu je stolica. Ovako. Možda nije sigurno da idem vani, pošto znate kad se čuju zvona od crkve, da se pojavljuju najčešće vještice, to jest starice sa ogromnim nosem. Tako da, ovako. Najbolje bi bilo da ja ugasim flashlight i da provjerimo kroz moj prozor. Otvorit ću prozor i malko ću ove roletne otvorit. Da škicemo malo, šta mislite, a? Idemo. Mora biti tiho, ljudi. Ok, ljudi. Otvaramo prozor. Ja mi se učinilo, ja vidim neku osobu ispred moje ograde. Ljudi, je li to? Ljudi, what the fuck? Nemoguće, to je prava vještica. Ne, idemo van, da vidimo, ljudi. Ne, ispred vrata je, ljudi, neko. What the fuck? Okej, molim te, stani tu gdje jesi. Okej, stani tu gdje jesi. What? Ljudi, ovo je prava vještica. Što? Ljudi, pokazuje rukom. Hoćete da iziđem ili šta? Ljudi, okej, molim se, samo se prestanite smijat, molim vas, jako se bojim. Okej, evo, sad ću izić van, okej. Ljudi, what the fuck? Ljudi, samo malo, ljudi. Ova vještica želi da izađem van. What the fuck, čekaj, samo dogašim flashlight. Ljudi, ja ljudi ne mogu vjerovat. Okej, da li da iziđem van? Jako se bojim, šta će mi se desit, ljudi? Pokazivala je rukom ovako ta baba, šta je to već? Nisam joj vidio facu od kose, ima veliku kosu dugačku. Ljudi, idemo. Samo malo, evo me, dolazim. Evo me, tu sam. Ljudi. Oh, tu ste, nisam vas ni primijetio. Ovako, samo malo. Okej, možete samo izići dole? Sad ću doći. Ljudi, nisam nisko tu. What the fuck? Ljudi. Okej, evo me, dolazim. Dolazim. Ne znam što da radim, požaliti mi se. Šta trebate od mene, zašto ste došli uopće ovdje i ko ste vi, možete... Pokazujete na metlo, šta sa metlom? Ko ste vi uopće, možete reći svoje ime? Želite na metlu da odem? What the fuck, ljudi? Da odem na metlu? Nemam drugi izbora. Okej, evo me, sad ću doći. Želite da odem na metlu, ali šta sa metlom, ne kontam? What? Ljudi. Okej, evo me, dolazim. Okej, ali šta je posebno sa tom metlom, ne razumijem. Ljudi. Okej, dolazim. Ljudi. What? Oprostite, uplašio sam se, evo me. Sad ću sjest. Evo me, iza vas sam. Šta sad želite? Okay! What the fuck? Ljudi, what the fuck?